Drage moje labinjanke i labinjani, još jedno leto zad nami. Nekemu je bilo dobro, nekemu manje dobro. Ali znam da je svaki od nas do istorije najviše caje moga. Vrijeme i prilike u kojima živimo dokazu da ne možemo uvijek utjecati na događanja i ostvariti sve svoje želje. No ono što je važno je to da uvijek vjerujemo sebi, da vjerujemo u nas i da usprkos svemu još uvijek možemo sanjati. Koliko i kako sanjamo, vidimo u našem gradu, u našem Labinu. Koliko god htjeli više i bolje, važno je da ponekad Labin gledamo očima gosta kako bismo shvatili sve ono što nam oni govore o našem gradu. Grad je to u kome se susreću prijatelji, u kome svakodnevno oživljavamo povijest, u kome maštamo budućnost. Godine su tu da dođu i odu, a na nama je da u svakoj ostajemo trag čovjeka. U novoj 2022. godini želim vam svako dobro, da ostvarite sve svoje zacrtane ciljeve, da zajedno budemo još bolji, sretniji i veći ljudi. Neka vam svaki don vanove bude pun zdravlja, sreći i kontente anime. Sretno vam i kurajo.